Ja ću samo kratko o tome da, ne znam, smo mi osjetili nekakav trenutak pa smo išli na tome profitirati kako su nas optuživali neki. Da to nije tako pokazuje jedna činjenica, a ta je da jedini grad u Hrvatskoj u koji COVID potvrde nikada nisu uvedene, ni dan danas kada imamo zakon kojim se kažnjavaju dužnosnici koji su odbili dijeliti svoje sugrađane na cijepljene i necijepljene, jedini grad u koji COVID potvrde nikada nisu uvedene je grad Sinj na čelu s našim Mostovcem Mirom Buljem.